Paulo. Formiraj se. Euformiraj se. Euformiraj se. Maraj se, euformiraj. Prilog Formiraj se pripremljen uz potporu Europske unije u sklopu projekta Informiraj se i odluči, financirano kroz program IPA Info 2010. Sadržaj priloga odgovornosti udruge za promicanje ljudskih prava i medijskih sloboda Cenzura Plus te ne odražava nužno gledište Europske unije. Kao što smo najavili, prvo javljanje bilo Tučep i drugo javljanje u Solin. Na liniji nam je na telefonu Ivana Teklić iz udruge Duga. Ivana, bog. Dobar večer, Ivana. Ivana je Ivana se tužna za izlazak. Jer je završio radni dan, je tužna, ali se spremna za izlazak, je li tako? Je, tako je. Dobro, di se ide večeras, jesi odabrala? A ništa sam, to se ne zna. Čekamo dogovor. Aha, i mi preporučujemo Tučepe večeras i kulturnu večer uz stvarno zanimljive goste. Ako vam se, ako imate ikako mogućnosti, otiđite, večeras tamo je noć brkova i južne bure. Zanimljivo. A reci nam ovako, dakle, jučer je u Solinu, je li jučer, je? Je, jučer. U Solinu je održan sajam mogućnosti, pa evo, s obzirom da mi ne znamo puno o tome, možeš li nas ti malo uputiti o čemu se događalo i kako udruga Duga sudjelovala na sajmu? Da, ovako, taj sajam je organizirala Policijska uprava Splitsko-dalmatinska, ovo naše Solinsko kulturno, odnosno Vijeće za prevenciju kriminaliteta i mi kao udruga. Sajam je organizira skupu projekta koji je policija radila u informinskim osnovnim školama i cilj je bio da se djecu i roditelje upozna sa mogućnostima koje imaju u Solinu. Tako su se predstavljali sportski klubovi i udruge razne. Želili su im dati, znači, mogućnosti da upoznaju sve što ima u Solinu da bi svoje slobodno vrijeme mogli koristiti na jedan aktivan, zabavan način kao alternativu ulici. Mm-hmm. To je bio nekakav smisao cijelog sajma. Reci nam sad ti ovako iz tvoje pozicije, što misliš, nudili Solin dosta mogućnosti mladima i djeci ili je ipak naslonjenost na Split nekako prevladava u nuđenju sadržaja različitih? Pa Solin ima dosta aktivnosti u smislu, recimo, sportskih liste. Mm-hmm. A zabavne nekakve druge aktivnosti nema dvoljno, ima par udruga koje nešto nude djeci, ali mladima pogotovo za njih nema ništa, jer mm-hmm. za djecu se još i mogu naći kakve nekakve radionice i slično, ali za mlade sadržaj je praktički nikakav. Mm-hmm. Tako da, evo, mi kao udruga pokušavamo sad raditi na tome i išli smo, sugerirali smo gradu da je potreban klub mladih, na što su oni reagirali donekle pozitivno, tako da su i oni spremni uložiti trud u to da se osnuje nekakav klub za mlade, s time da je sad prostor najveći problem. Imate li nekakvu, neki pik, neku lokaciju? Pa nemam, u tome je problem što adekvatne lokacije, znači za klub kojim bi se moglo biti svirka ili održavati koncert i slične razne aktivnosti, zapravo nemamo trenutno, tako da to nam je trenutno najveći problem. Da. Bili su jučer vaši Sinjani, oni isto, oni zapravo oni imaju pik koji prostor bi, drugi prostor, taj prostor koji bi ne mogu koristiti, drugi prostor koji koriste bi oni htjeli da se događa nešto puno više od toga, to je vojarna koju imaju u centru grada i koja uzima jedno 5% prostora cijelog grada, dakle ogroman prostor koji zjapi prazan, evo vi sad imate drugu vrstu problema, zapravo ne možete prepoznati neki prostor koji bi bio adekvatan da ne bi sebi probleme odmah na početku napravili. Je. Reci mi, ti si bila i u Sloveniji, si živjela ili nešto, kakva neka tvoja iskustva, kakva su tamo koja si doživjela, koliko su zapravo podložna za preslika tih možda u naše okruženje, ili splitsko ili solinsko? Pa Slovenija je prvo onako poprilično ispred nas, ja bih rekla, i oni imaju poprilično razvijenu alternativnu scenu i imaju ogromno puno prostora gdje mladi mogu izlaziti, gdje im se nude razne mogućnosti, znači ne samo večerni izlasci, nego i dnevna zabava u smislu radionica i svačega nečega, jel? Mm-hmm. Tako da, kod nas naravno da bi se sve to moglo i dalo isto tako napraviti, ali potrebno je i da lokalna zajednica ima sluha za mlade, njihove potrebe, i potrebno je da mladi ljudi sami počnu na tome raditi, znači da se sami oni aktiviraju i krenu nekakve projekte, pa makar neke manje na početku. I tako da se mi zato sad trudimo i udruzi nekako skupiti te mlade i njih angažirati da i sami
ne znam, da i oni sami traže prostor da vide gdje bi im odgovaralo, šta kako, i da onda nešto poduzmu po tom pitanju, da i mi kao udruga pomognemo u tom. Da. To je nekakva potpora. Mladi koje vi okupljate idu i na različite edukacije, dakle nije da nema mladi koji bi željeli nešto i mislim da je dobra stvar što mogu preko vas ostvariti takve neke. Pa evo možeš možda samo navesti par primjera koji su mladi preko udruge Duga iskoristili za edukaciju i upoznavanje novih mladih iz drugih sredina. Pa naši mladi su stvarno bili dosta aktivni do sada. Bili su na razmjeni mladih, bili su na raznim edukacijama i kod nas u udruzi i u drugim udrugama izvan Hrvatske. Sami su jako aktivni i u našoj udruzi volontiraju. Prošli su niz edukacija od pisanja projekata, komunikacije javnog nastupa i slično, tako da su poprilično angažirani i mi bi zapravo htjeli samo još proširiti taj krug mladih ljudi koji su spremni raditi. Evo, ja se nadam da nas dio od njih i sluša ili makar ovako posredno preko roditelja kad kažu ne znam di bi šta bi da im mogu sad majke, očevi, stričevi, bake reći, pa evo možeš im reći možda gdje se nalazite, gdje su prostorije udruge? Prostorije udruge su u centru Solina, nasuprot gradske knjižnice, znači iz grada do u prizemlju. Da. To je Zvonimirova 121. Mogu vas naći na Facebooku i na... Tako je, na Facebooku smo centar DMO Solin. Dobro. Eto Ivana, ako nemaš još nešto za nadodati, mi ćemo završiti ovaj razgovor. Evo, slobodno. Ma, mislim da je to što smo rekli. Ok, ali imamo par zanimljivih natječaja i stipendija za mlade. Evo prvi. Na Azorima, Portugal, od 11. do 20. travnja 2013. organizira se Panazorian International Film Festival. Pozivaju se zainteresirani filmaši da se do 15. siječnja 2013. prijave za sudjelovanje. Festivalski je program usmjeren na teme migracije, kulturne raznolikosti i kroz kulturalnog dijaloga, a osim filmskih projekcija obuhvaća i izložbe, rasprave, masterclass i koncerte. Ukupni fond nagrada iznosi 11.000 eura, a sudjelovati mogu kratkometražni i dugometražni filmovi svih žanrova, dakle igrani, animirani, dokumentarni i eksperimentalni filmovi, trebaju biti producirani nakon 1. siječnja 2011. Rok prijave za nacionalne i internacionalne filmove istječe 15. siječnja 2013. a za regionalne i školske filmove, dakle mogu se prijaviti školski filmovi 1. ožujka 2013. Službena selekcija za nacionalne i internacionalne filmove bit će objavljena 15. veljače, a za regionalne i školske filmove 7. ožujka 2013. Prijave se vrše online, a možete naći više na www.culturenet.hr ili na infozona.hr kroz prilike. Drugi natječaj, neprofitna fundacija Culturescapes iz Bazela u Švicarskoj, glavni organizator istoimenog festivala, a tijekom 3 mjeseca, odnosno kroz jesen i zimu 2013. festivalska tema i glavni partner te fokus bit će Balkan. Pozivaju se skladatelji da se do 30. lipnja prijave za sudjelovanje. Festival se kontinuirano od 2003. bavi velikim i fascinantnim lokacijama, kulturama, tradicijama, geografsko-povijesnim i političkim domenama. Festival je više nego samo platforma i medij za sve forme umjetnosti, od glazbe, kazališta, plesa, književnosti, filma i likovnih umjetnosti do novih medija i akademskih razmjena. S ciljem da podupru kulturu i kulturalne razmjene između Švicarske i ostalih zemalja na održiv način, festival doprinosi boljem međunarodnom razumijevanju različitih i raznolikih kultura. Natjecanje je otvoreno svim skladateljima iz Albanije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Kosova, Makedonije, Srbije i Slovenije, a dobna granica je 30 godina, dakle skladatelji rođeni 1983. ili kasnije. Skladba koja se prijavljuje mora biti skladana za najmanje 5 instrumenata, recimo flauta, oboa, saksofon, violončelo, kontrabas, koncertna harmonika, klavir, a u trajanju od 5 do 10 minuta. Čovječe, šta je? Kontrabas. Skladba ne smije biti ranije izvedena, niti objavljena u bilo kojem obliku do datuma natjecanja. Svaki skladatelj ima pravo prijaviti jednu kompoziciju. E sad, što je zanimljivo. Sve nagrađene kompozicije izvešće solisti pre-art organizacije tijekom festivala u Bazelu, Bozvilu i Cirihu u listopadu i studenome 2013. a snimit će i Švicarski radio, dakle Pandan radio Splitu u Švicarskoj. A prvo nagrađeni skladatelj bit će poznan da mjesec dana provede kao rezidencijalni skladatelj. E sad, Kustenhausa Bosvil, sad neka me ispričaju ako sam krivo pročitao. Dakle, mjesec dana će onaj koji pobjedi imati nešto, rezidenciju. Nešto raditi.
Zanimljivo je to meni, Nikola, zanimljivo. Zanimljivo, imamo još natječaja. Imamo stipendiju jednu, eto. Institut za razvoj obrazovanja, ovlašteni predstavnik Central European University za Hrvatsku, objavljuje da je raspisan natječaj za upis i stipendije na CEU za akademsku godinu 2013-2014. Glavni rok za prijavu za akademsku godinu 2013-2014 za većinu studijskih programa na CEU je 24. siječnja 2013. dok je rok za prijave za Erasmus Mundus stipendije 3. siječnja 2013. Čini vam se da imate dosta vremena za prijavice, da će to biti tek iduće godine, ali vjerujte, 3. siječnja dođe jako brzo. Dakle, uvijek dođe neki 3. siječnja. Uvijek dođe, dođe to brzo, ono, tamo ti je već od 23. ko živ ko mrta. CEU pruža financijsku potporu za studij većini upisanih studenata kroz fond stipendiranja u ukupnoj vrijednosti od čak 27 milijuna eura. Ove godine 30 hrvatskih studenata primljeno na studij na CEU, a od 2001. Tamo je studiralo preko 250 hrvatskih studenata, čime hrvatski studenti čine 6. najveću skupinu studenata. Central European University je sveučilište za diplomsko i poslijediplomsko obrazovanje iz područja društvenih i humanističkih znanosti te zaštite okoliša i matematike, koje izvodi međunarodno priznate studijske programe na engleskom jeziku. Studira više od 1400 studenata iz preko 100 zemalja svijeta, što studijsko iskustvo čini izrazito međunarodnim dakle, čini ga izrazito međunarodni. Bivši studenti i sveučilišta najčešće se zapošljavaju u poslovnom sektoru i obrazovnim ili istraživačkim institucijama. Među alumnima 146 je parlamentarnih zastupnika i vladinih dužnosnika u 120 zemalja svijeta, 137 zaposlenih u institucijama Europske unije, 120 zaposlenih u UN-u, te 98 zaposlenih u diplomatskom sektoru. Koliko ih u škveru radi? Tko to ovdje radi? Eto, toliko ono Marijinom pjesmi. Jel tako? Ne. Evo ga, idemo mi na... U radu, Njemačka, to je rad. U sklopu programa Internship Program for the German Business podupire Njemačka savezna vlada. Objavljen je natječaj za stažiranje u vodećim njemačkim tvrtkama u periodu od 3 do 6 mjeseci. Tvrtke djeluju u raznim područjima od agrikulture, energetike, elektronske industrije, bankarstva, inženjerstva, prometa, okoliša, kemije, medija, novinarstva, IT, telekomunikacije i drugih. Stažiranje počinje u lipnju ili srpnju 2013. Prijaviti se mogu studenti ili nedavno diplomirani, dakle oni koji su nedavno diplomirali, čiji su se studiji fokusirali na poslovanje, ekonomiju, inženjerstvo ili novinarstvo, a dolaze iz Hrvatske, BiH, Srbije, Crne Gore, Makedonije, Albanije i Kosova, a nisu stariji od 30 godina i sa vrlo dobrim znanjem njemačkog i ili engleskog, dakle ne mora biti njemački, može biti i engleski jezik, dobro znanje, dobivat će stažisti mjesečnu naknadu, osiguran smještaj i osiguranja. Program također pruža i tečaj njemačkog jezika i 4-dnevni uvodni program u Berlinu prije početka stažiranja. Dosta zanimljivo, rok za prijavu je sad brzo, sad pazite, 19. studenog, ako će ovaj 3. siječnja doći brzo, ovo će doći još brže. Više toga možete naći na www.infozona.hr o ovom natječaju ako vas zanima stažiranje u Njemačkoj, a više informacija o Europskoj uniji potražite na web stranicama delegacije Europske unije u Republici Hrvatskoj www.delhrv.ec.europa.eu i na web stranicama Europske komisije www.ec.europa.eu.